Kako je jetra jedan od najgorih, zapravo najviše opterećenih organa u današnjem tijelu, a jedno od najbitnijih organa, mi sve moramo napraviti da pokušamo čuvati zdravlje vaše jetre. Zato ću vam danas govoriti o jednoj biljci koja se naziva mliječni čičak ili silimarin. I ako dobro saslušate ovu emisiju, saznaćete zašto je ova biljka jako bitna za zdravlje jetre, ali i mnoge druge potrebne blagodati. Isto tako ću vam govoriti točne preporučene dnevne doze kapsula, čajeva, tinktura, koje će vam značajno pomoći u vašem uzdravljanju. Specijalno govorimo o mliječnom čičku. Možemo reći da mliječni čičak ili Silibum je isto tako poznat kao Marijin čičak. Jedan je najmoćnijih ljekovitih biljaka koji se koristi više od 2000 godina. Ovaj čudesni cvijet bogat je silimarinom, moćnim antioksidansom koji pomaže jetri u borbi protiv toksina, smanjuje upalu i podržava regeneraciju jetrnih stanica. Mliječni čičak je mediteranska biljka prepoznatljiva po svojim ljubičastim cvjetovima i bodljikavim listovima. Najvažniji aktivni sastav mliječnog čička je silimarin, koji se sastoji od nekoliko moćnih flavognana, uključujući silibinin, silikristin i silidanin. Mislim, nebitno ovo reći, ovo je puno puta, onako, kažem, te kemijske supstance, vam to za realno ništa ne znači, ali prevedeno, da zapamtite, ova biljka ima kemijski sastav koji je snažno detoksikator i pomoć našoj jetri. Jedan od najboljih, možda i najmoćnija biljka kada je kupite u organskoj pravoj formi za zdravlje vaše jetre. Možemo reći da ova biljka štiti i obnavlja jetru, a jetra je glavni organ za detoksikaciju tijela. A mliječni čičak djeluje kao prirodni štit protiv otrova, alkohola, teških metala i štetnih kemikalija. Istraživanje pokazuju da mliječni čičak pomaže kod masne jetre, kao što su bezalkoholna i alkoholna masna jetra, ciroze i hepatitisa, pomaže u regeneraciji jetrenih stanica, pomaže kod trovanja toksinima i lijekovima, uključujući zaštitu od paracetamola i otrovnih supstanci. Smanjuje upalu jetri, čak sprečava fibrozu i nastanak ožiljaka. Studije pokazuju da će vam značajno poboljšati zdravlje vaše jetre. Samo je ključ, moji dragi gledatelji, uvijek kupiti vrhunske dodatke prehrani od najboljih proizvođača na svijetu. Nisu svi dodaci prehrani mliječnog čiča isti. 99% njih su smeće, neće nikam pomoći, jer su napravljeni na potpuno loš način, koji nema u sebi možda ovoga mliječnog čička 5%, a prodaje se kao mliječni čičak. I onda vam se to podvaljuje da je to silimarin. I onda vi jedni to uzimate, ne znam koliko, nema nikakav utjecaj. Kada kupite 100% organsku kapsulu, tabletu, prah ili čaj od mliječnog čička, onda ćete vidjeti zdravstvene blagodati. Isto tako, mliječni čičak djeluje kao prirodni detoksikator, uklanjajući toksine iz tijela. Silimarin povećava razliku glutatoina, jednog od najmoćnijih antioksidanasa, koji neutralizira toksine i pomaže u njihovom izbacivanju putem bubrega i probavnog sustava. Isto tako, ovaj krasan prirodni lijek je poboljšava funkciju bubrega, žučnog mjehura i probavnog trakta. Nećete vjerovati, studije pokazuju da ovo je krasna biljka za ubrzavanje metabolizma i smanjivanje rizika od pretilosti, jer konzumirajući ovu biljku imate brži metabolizam, brže sagorijevanje masnih naslaka. Isto tako, izvanredna je biljka za podržavanje srca i krvnih žila. Svi mi koji imate problema sa potencijalnim krvnim ugrušcima, sa visokim krvnim tlakom, generalno, ova biljka može pomoći. Izvanredan prirodni lijek za srce i krvne žile. Isto tako možemo reći da ova biljka može pomoći u prevenciji dijabetesa. Mliječni čičak može igrati ključnu ulogu u kontroli šećera u krvi i prevenciji dijabetesa tipa 2. Silimarin poboljšava osjetljivost stanica na inzulin, što pomaže u održavanju stabilne razine šećera u krvi. Isto tako, kako pomaže u sprečavanju samog dijabetesa, prije svega imate bolju funkciju inzulina, poboljšavate rad gušterače i jetre, te smanjujete rezistenciju na inzulin. I puno toga nama radi ova biljka. Ključ je uzimati, rekli smo, vrhunske dodatke prehrani od najboljih proizvođača na svijetu, pa onda možemo razmišljati o poboljšavanju našeg zdravlja. Kako ćete ovu koristiti biljku i koje su preporučene dnevne doze? Evo vam recept za čaj od mliječnog čička. Pripremite ga tako da zgnječite jednu žličicu sjemenki i pridajte sa 3 šalice vruće vode. Ostavite da ostoji 10 minuta i po želji dodajte med, steviju ili limun. Pijete ga 1 do 2, čak 3 puta dnevno. Ako kupujete kapsule i tinkture, možemo reći da moraju biti u visokoj koncentraciji sa silimarinom. Isto tako možemo reći da je preporučena dnevna doza silimarina 420 mg dnevno, dok čak možete piti recimo čak 2, 3, ponekad i 4 puta dnevno. Ali ako ćete ići za funkciju jetre, pijte recimo šalicu čaja 2 do 3 puta dnevno, pijete ga recimo 15 dana
zaradom 15 dana pauze, onda možete sve ponoviti. Generalno razmišljate da će vam ovo značajno pomoći funkciji vaše jetre. Možemo reći da se mliječni čišćak smatra sigurnim i rijetko izaziva nuspojave. Međutim, može imati interakcije sa alkoholom i protuumpalnim lijekovima za srce, estrogenom i kontracepcijom. Prevedeno znači, moji dragi gledatelji, često ove biljke koji su snažni prirodni lijekovi ne smijete istovremeno nikako koristiti sa kemijskim sintetskim lijekovima. Zato vam treba stručna pomoć, nekako stručnjaka koji zna i medicinu, koji zna i prirodne lijekove, pa nam se onda sastavi program prirodnog liječenja za svega toga. Kako značite to sve u potpunosti ignorirati? Ako išta trebate zapamtiti za današnju emisiju, kupite organske proizvode mliječnog čiška, koristite ga u zdrave režime prehrane i poboljšajte zdravlje vaše jetre. Vi, moji dragi gledatelji, ako slučajno znate kakav prirodni lijek za bolesnu jetru, molim vas, pišite dolje, komentirajte ispod video zapisa. Ja stvarno rijetko kad govorim na mom kanalu, a možda bi trebao više. Moj kanal ima sada 5 godina i na samom YouTube kanalu ima preko 5000 video zapisa. Međutim, rijetko kad vam govorim da ove video zapise koje ja napravim, kao što sam danas napravio mliječnom čičku, u roku 1 do 2 dana potpunosti nestanu sa interneta. Jako velika šteta, jer ove video zapise koje mi danas gledamo mogli bi pomoći umjesto 1000 osoba, možda 10, 20, 50 tisuća osoba. A to možemo jedno napraviti ako ste, recimo, ako smatrate da ovaj video zapis pomogao vama i ako želite pomoći nekoj drugoj osobi, onda ovaj video zapis jednostavno podijelite putem društvenih mreža, interneta, Facebooka, YouTubea, kako god. Podijelite ga drugim osobama da ga vide i da se pomognu. I to je jedini način kako se ova informacija o zdravom načinu života šire. Kako mi to nikada naravno ne pravimo, ovaj video zapis nestane i to je velika šteta. Jer stvarno ovaj Silimarinov mliječni čišćak je krasan prirodni lijek. Samo trebamo ga koristiti kako treba i koristiti na onaj pravi organski način. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato, ukoliko želite, nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam, drage volje, pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam, drage volje, pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta. Slobodno mi se javite.